prijedlog zakona o dodatnim poslovima. To je jedan prijedlog koji bi trebao olakšati tržište rada u Hrvatskoj, prije svega radnicima, ali i poslodavcima. Smatramo da je stanje na tržištu rada, ali i potreba sprečavanja demografskog pada i stope iseljavanja stvorili potrebu za uvođenjem pravnog temelja za mogućnost dodatnih poslova. Zbog toga danas u saborsku proceduru upućujemo naš prijedlog zakona o dodatnim poslovima kojim će se našim radnicima legalno omogućiti mogućnost dodatne zarade. Dodatni posao je posao koji se ugovara između poslodavaca i umirovljenika, odnosno između poslodavaca i osobe koja već ima ugovor na stalno ili na neodređeno ili određeno kod drugog poslodavca. Ključan prednost dodatnog posla je plaća, da je plaća ostvarena obavljanjem dodatnog posla izuzeta od poreza na dohodak, prireza na dohodak te drugih prireza i poreza. Također, sklapanjem ugovora o dodatnom poslu umirovljeniku se ne obustavlja naplata mirovine te ne gubi prava koje ima na osnovi drugih propisa. Sličan primjer zakona koji danas predlažemo možemo vidjeti na radu u Njemačkoj, gdje je skoro svaki četvrti zaposleni ima takozvani mini job, odnosno dodatni posao. Kao najvažniji razlog za obavljanje dodatnog posla osobe u opisanom radnom odnosu u Njemačkoj navode dodatnu zaradu, raznolikost radnih zadataka i povoljne uvjete, prije svega za poslodavce, ali i za radnike. Naš prijedlog zakona štiti poslodavce, poštujući zakonsku zabranu natjecanja, a radnike propisivanjem radnog vremena omogućavanjem obavljanja najviše dva dodatna posla, istovremeno i određivanjem plaće i isplate plaće. Naš prijedlog propisuje i da ugovor o obavljanju dodatnog posla radnik ne može sklopiti s poslodavcem od kojeg je već zaposlen temeljem ugovora o radu, niti s društvom ili osobom koje se u odnosu na poslodavca kod kojega je radnik već zaposlen ima smatrati povezanim društvom ili povezanom osobom. Odnosno, da osoba koja ima ugovor o radu na određeno ili neodređeno vrijeme ne može biti istovremeno zaposlena kod istog poslodavca ili osobe koje su bliske tim pravnim osobom. Radnik koji obavlja dodatni posao može obavljati najviše dva dodatna posla, a da istovremeno ne krši satnicu od 30 sati mjesečno. Najviša mjesečna plaća koju radnik može ostvariti obavljanjem pojedinog dodatnog posla utvrđuje se u bruto iznosu od 60% iznosa propisane mjesečne minimalne plaće u Republici Hrvatskoj. To je znači na 2550 kuna davanja od poslodavaca za bruto 1 bez prireza i poreza bilo bi 637,5 kuna. Odnosno na 2000 kuna 500 kuna se daje. Od tih 500 kuna mirovinski sustav, odnosno mirovinsko zdravstveno osiguranje dobija 10%, 5% ide prema mirovinskom sustavu, a ostatak naravno ide na isplatu samom radniku.